Hvala Dori na ovoj lijepoj najavi. Ovdje imamo još nekoliko mjesta za vas koji ste slobodno iskoristite ove prve. Tema kako biti uspješan nekako čini se da pobuđuje interes i vjerujem da se svi mi ponekad pitamo kako biti uspješan. Moja pretpostavka je da ovdje ima većinom studenata, ali nadam se i nekih koji su zaposleni, čisto okvirno. Koliko od vas radi? Znači da niste nužno studenti, možda čak i malo više. Perspektiva iz koje ću ja pričati o ovoj temi, kao što ste čuli, predajem poslovnu etiku, tako da je to neka tema mog interesa i istraživanja. Ja ću nastaviti podijeliti s vama neke stvari. Jasno je da u ovom kratkom vremenu nije realno očekivati da možemo odgovoriti na svako kako koje vi možete imati. Mi ćemo ostaviti vremena poslije za neka pitanja, ali kao što su mi organizatori obavijestili, ovo je samo prvi u nizu predavanja i postojat će određene radionice gdje ćete vi moći postavljati puno dublja pitanja i gdje će se odvojiti više vremena za neke konkretne i praktične radove i govore i ulazka u dubinu, tako da je ovo samo možda jedan uvod. Ovo je otprilike plan rada koji nadam se da vi svi nekako vidite. Ja bih počeo odmah da nekako probamo definirati šta je to uspjeh. Ja ću nešto reći što znači biti uspješno radno okruženje. Podijelit ću neka razmišljanja, neka istraživanja koja se tiču izazova budućnosti rada, zatim reći nešto o dualizmu i pokušati to staviti u kontekst koji je kod nas. Drugi dio ili onaj važniji dio možda ne izgubiti dušu, reći nešto o tome što znači rad i duhovnost, o tome se sve više govori i priča i piše i nekako završiti s nekim pozivom voljeti ponedjeljak, znam da to nije ono obično volimo petak. Što je to uspjeh? Kad bih vas pitao što to znači biti uspješan? Što znači uspješan student? Što znači to uspješan čovjek, uspješan poduzetnik, poduzetnica? Kako bi vi definirali uspješan život? Koje bi misli, asocijacije vama prve došle kad bi vas neko pitao za mene uspješan čovjek, uspješan život bi značilo to? Možete onako slobodno viknuti nekih stvari da imamo malo gdje, o čemu mi nekad razmišljamo kad čujemo riječ uspjeh. Sloboda. Kad diplomiraš. To je uspješan život. Još nešto? Zadovoljstvo. Još nešto što bi ovako vama bila asocijacija na riječ uspješan mir. Ime? Ok, povećati plaću, da ona nije toliko mala, to je uspješno. Još nešto? Kad radiš ono što želiš. Kad radiš ono što želiš. Mi ćemo reći nešto o tome. Još nešto ovako na prvu, znam. Može glasiti? Balans. Imati balans. Ok. Vjerojatno svako od vas ima neku misao ili neku definiciju, a ja sam pronašao nekoliko, kaže Churchill, uspjeh je koračanje od neuspjeha do neuspjeha bez gubljenja zanosa. Možda baš nije najohrabrujuća. Ovo je iz jednog rječnika koji kaže, neki kažu postignuće nečeg planiranog ili prokušanog, impresivno postignuće, bogatstvo, moć, slava. Neki ljudi te kategorije često koriste kad govore o uspjehu. Uspješna provedba nekog plana ili nekog nauma, ako to uspijemo, to je definicija ili barem se nalazi u nekim definicijama uspjeha, ostvarenje cilja i ponovno u ovom rječniku kaže u stjecanju bogatstva, slave ili moći. To je ono što bi rekli nekako standardno, što se često vidimo ovdje nalazi u nekim rječnicima. Najidealnije nekako nam se čini, bilo bi dobro kad bi postala neka tipka koja kaže uspjeh i mi je stisnemo i uspješni smo. Međutim, te tipke nema i ne možemo baš samo tako doći do nje. Ovo je jedno istraživanje koje je reklo da uspjeh nema univerzalno značenje. I vjerojatno kad bi svi mi ovdje napisali našu definiciju uspjeha, vidjeli bi da se to jako razlikuje. Recite mi, jeste kad čuli ili pomislili na neku osobu koja je za vas uspješna, a da ta osoba uopće sebe ne smatra dovoljno uspješna?
Znate, mislim, po vama ta osoba baš super nešto, ali ona ne smatra to dovoljnim uspjehom za nju. Znači vidimo da je to vrlo individualno. I ono što je možda za mene uspjeh nije za vas, što je za vas uspjeh za nekog drugog uopće nije uspjeh ili dapače. Znači vidimo i ova istraživanja pokazuju nema univerzalnog značenja. Ono što je meni zanimljivo i jedna knjiga koju imate prevedeno na hrvatsku, ja sam je ovdje doneo pa na kraju možete, ako ne stignete ovdje, si napraviti neku slikicu. Ja ću reći nekoliko riječi o toj knjizi i zašto sam baš nju izabrao. Jedan od ovih autora, on se zove Jerry Porras, je meni drag autor, ja ću reći zašto mi je drag autor, ali jako mi je zanimljiv ovaj projekt. Ova 3 autora su rekla, toliko se često u svijetu govori o uspjehu, svi žele biti uspješni, kad bi mi pokušali pitati se šta je to trajni uspjeh, kako bi uopće pristupili takvom istraživanju, što bi nam bili parametri, koga da uvrstimo, kako da ocijenimo tko je taj uspješan, koga bi mi trebali intervjuirati, s kim bi trebali napraviti neko istraživanje. I onda su si zadali neke parametre. Jedan od parametra je bio da je ta osoba minimalno 20 godina uspješna. Znači da ne može biti da nije uspješna preko noći ili samo preko jednog ljeta ili preko nekog filma ili pjesme. Netko ko ima barem 20 godina uspjeha u svojoj karijeri. Izabrali su različite karijere, od poslovnih ljudi do glumaca, do znanstvenika, do glazbenika. Znači, jedan vrlo veliki spektar ljudi su izabrali i nekako napravili su jako velik broj intervjua osobnih s tim ljudima. Htjeli se da vide da li mi možemo nešto od tih uspješnih ljudi saznati. I što bi to bilo? Što je to trajan uspjeh? Zašto su oni toliko dugo uspješni? Što ih je to motiviralo? Što ih to pokreće? Da li možemo saznati neke stvari, neke sastojke tog uspjeha koji je njima pomogao? Ovo je jedan dio iz te knjige, kaže, ako su slava, bogatstvo i moć, a vidjeli smo da jesu, standard prema kojemu mjerite smisao svog života, osjećat ćete se više neuspješnim nego uspješnim. Jer vjerojatno nećemo nikad biti dovoljno bogati kao neko, nećemo nikad biti dovoljno slavni kao neko i vjerojatno nećemo biti dovoljno uspješni kao neko. I nekako nas to pokreće da se osjećamo neuspješni. Međutim, autori kažu, ljude koje smo mi intervjuirali, i oni ih nazivaju graditeljima, pokušali su naći neki naslov koji bi objedinio te uspješne ljude. Oni kažu, njihova definicija uspjeha je život i rad koji im donosi osobno ispunjenje i trajne veze i život i rad koji mijenjaju nabolje svijet u kojem žive. To nekako je pokretalo gotovo sve ljude koje su oni uvrstili u svoje istraživanje. I onda su pokušali nekako dati neki model svima nama, onima koji čitamo ili koji ćete čitati ovu knjigu, i onda su rekli, mi smo primijetili da postoji nešto zajedničko. Prva stvar koja je zajedničko svim tim ljudima s kojima smo vodili intervju je ta da su oni imali sasvim drugačiji smisao i svrhu. Značenje u onome što rade. To im je bilo od izuzetne važnosti. Htjeli su da rade nešto što je za njih bilo značajno. Iako su bile različita područja, tako naravno da su se razlikovale stvari u kojima su oni bili uspješni, ali taj značaj, taj smisao, ta svrha je bila izuzetno istaknuta kod svih njih. Druga stvar koju su rekli, oni imaju sasvim drugačiji način razmišljanja. Oni ne razmišljaju u klasičnim kategorijama, što bi najčešće bilo, samo da dobijem dosta novaca, da zaradim, to je to. On kaže, mi s kim god smo razgovarali od njih, oni to nikad nisu stavili na prvo mjesto, to je samo nus produkt onog što oni rade. I treća stvar, naravno, oni imaju sasvim drugačiji način djelovanja. Oni ne gube vrijeme na nešto što mnogi možda od nas gubimo vrijeme, već su dosta fokusirani, oduševljeni s onim što rade. Ja sam spomenuo da mi se sviđa ovaj autor koji je bio jedan od koautora ove knjige. Ovo je jedan još od citata, kaže, bez obzira na to vode li kućanstvo, kompaniju ili zemlju, graditelji zaključuju da je raditi nešto
do čega je čovjeku stalo. San vrijedan življenja. Ako vi radite nešto do čega je vama stalo, onda je to san za koji se vrijedi živjeti. Jedan od ovih autora, kao što vidite, zove se Jerry Porras. On je meni drag zato što je napisao jedan veliki bestseller sa jednim drugim autorom koji je meni posebno drag. Za vas koji možda dolazite iz ekonomskog područja, Jim Collins je osoba koju danas smatraju jednim od vjerojatno najpoznatijim management gurua ili osoba koja je stručnjak u svom području. Njih dvojica su napisali zajedno ovu knjigu, Collins i Porras. Ona je bila 5 godina na bestseller listi. Takve knjige koje su pomalo stručne i temeljene na istraživanju se obično nalaze na popularnim bestseller listama. I onda je Jim Collins napravio nakon toga drugu knjigu koja se zove From Good to Great, ako vam je engleski ok. Oba dvije knjige su prevedene na hrvatski, ali nažalost izdavač je propao, pa onda nisu nikad, ja mislim, nekako zaživjele u Hrvatskoj i možda nisu toliko prepoznate. Ako igdje nađete te autore, ohrabrio bi vas da kupite te knjige jer su rijetke, jer ih više nema. Ali ono što je Jim Collins u svom istraživanju uspješnih kompanija i poduzeća svijeta, do kojih on, između ostalog podataka je došao, je nešto što je slično ovom prvom istraživanju. I on kaže, mi smo vidjeli da najuspješnije kompanije svijeta imaju također nešto zajedničko. I ovo su 3 pitanja koje oni odgovaraju. Prvo pitanje je, čime si ti oduševljen? Za šta si strastven? Oni to postavljaju, naravno, i na kompanije ili poduzeća koja su istraživali. Mi to možemo, ja sam to ovdje spustio na jednu osobnu razinu. Možemo i mi postaviti sebi to pitanje, šta je to što tebe oduševljava? Šta je to što onako budi neku strast u tebi da kažeš, wow, kad razmišljam o ovome, ovo područje, ovaj problem, ovo pitanje, mogu danima, mogu satima razmišljati, mogu raditi, uopće ne vidim da vrijeme prolazi. To rade i uspješne kompanije. Drugo pitanje, koje je jako važno, pogotovo u toj razini globalne ekonomije, u čemu možeš biti najbolji na svijetu? Naravno, ovdje se radi o svjetskim kompanijama i oni si postavljaju to pitanje imajući svijet pred sobom. Oni si postavljaju pitanje u čemu mi kao poduzeće možemo biti najbolji na svijetu. I kad to otkrijemo, onda sve fokusiramo na to. Jim Collins nije to zato što se to njemu čini zanimljivo ili lijepo ili ugodno, nego zato što su mu to istraživanja pokazala. I treće pitanje, da li je to naravno ekonomski održivo? Da li ako mi to radimo, da li ćemo uspjeti ekonomski održati se u ovom konkurentnom globalnom svijetu? Oni su to nazvali ježev pristup i nekako u tom sjecištu ova 3 kruga. Oni kažu, ako uspijete odgovoriti u to sjecište, odgovoriti sebi i na osobnoj razini, pomoći će vam u razmišljanju o nekom možda vašem fokusu i u vašem području u kojem vi to možete biti. Naravno, možemo te krugove sad i drugačije postaviti, ali ovo možda mogu biti neka praktična pitanja svima nama. Prvo pitanje, u čemu je to moja strast? Što to mene oduševljava? Što to tebe oduševljava? Koja je to svrha, neki značaj, neki smisao koji ti nalaziš u onome što tebe zanima? Drugo pitanje, koje su tvoji talenti? Koje su tvoje vještine? U čemu si najbolja? U čemu si najbolji? Kako možeš još razviti te vještine? Zašto imaš neku prirodnu sklonost? Recite mi, da li postoji razlika između nekog ko je dobar u nečemu i nekog ko je talent? U čemu bi bila razlika, recimo, nekog ko je dobar u matematici i ko je talent za matematiku? Jer postoji razlika? Možda u rezultatu. Ok, možda u rezultatu. U čemu bi još bila, ili neko ko je, recimo, dobar u sportu i talentiran za sport? Ja bih rekao da talent potencijal predstavlja. Ok, talent potencijal neki otkriva. Znači, i ova druga osoba može biti dobra u matematici, ali možda taj neki talent ima nešto, ono što se kaže... Ja bih rekao da je to možda neki trud koji osoba mora uložiti da bi došla do nekog rezultata. Oni koji su talentirani, ima treba možda manje truda i vremena da postignu rezultat od onima koji to rade. Možda oni koji su talentirani treba i manje vremena da savladaju neku vještinu. Ti si htio nešto reći? Da, ja sam se rekao, treba
jedni i drugi trebaju trenirati. Znači, talent ne isključuje rad. Mislim, to što ste vi ili što smo mi talentirani, to ne znači da mi ne moramo raditi. Ali to je ta jedna nijansa koja netko ima za nešto talent. Vjerojatno, jel poznate nekoga ko je talentiran, da ga vi znate, jel se to vidi, jel se to osjeti? Mislim, ja ću vam ispričati jedan slučaj mog jednog dobrog prijatelja koji je u jednom razgovoru u jednom trenutku uzeo flomaster i rekao, to mi je jednostavno, i nacrtao to nešto o čemu smo mi pričali. Mislim, on inače studirao likovnu akademiju, ali kad smo mi vidjeli to što je on rekao da je nama jednostavno, mi smo rekli, ne, to nama nije jednostavno. To je tebi jednostavno, a ne nama. Ali njemu je toliko to jednostavno da je on mislio da je to svima nama jednostavno. Jer znate taj slučaj? Vidite, mislim, to je ta razlika u tom talentu. Možda je vrijedno nekako probati, pitati druge, vidjeti gdje u kojem području imamo talent. Drugo, koje su to potrebe? Koje su to potrebe oko nas? Postoje li uopće potrebe za to što bi mi htjeli ili nekako htjeli bi se baviti nečim? Malo će biti žalosno ako baš niko ne treba to, ja sam talentiran i posvetim život nečemu, a nikom to ne treba. I na kraju da li ćemo uspjeti živjeti od toga, hoće neko platiti to. Najbolji su oni slikari koji postanu super slavni nakon 100 godina poslije smrti, a umru siromašni, onako malo žalosno. Ali možda dobro pitanje da si postavimo i to. Prvo, gdje nam je talent, drugo, da li su to neke potrebe gdje mi to možemo primijeniti i naravno da li možemo održati se. Pronašao sam jedan, ostavio sam ga na engleskom koji mi se učinio zanimljiv, jer ovdje govore o tom purpose ili toj svrsi, ali zanimljivo mi je ovo sjecište kako su ga oni nazvali. Kaže, znači, ako vi to volite i ako ste dobri, onda je to taj passion, ta strast koju imate. Ako vi to volite, a svijet to treba, onda je to vaša misija u životu. Ako svijet to treba, a i plate vas za to, onda je to taj vaš poziv ili vaš posao. A ako ste plaćeni za to i dobri ste, onda je to profesija. Vidite, nekako i u tom sjecištu lijep primjer te svrhe koja pokušava doći do toga. Ja ovdje imam još 2 knjige koje bih htio samo da vam malo prikažem, da vidim da vidite da dosta poznatih autora trenutno bavi se ovim pitanjima. Tom Rath, Gallup, da li je nekom Gallup kao pojam poznato? Ne baš puno. Gallup je najstarija agencija za istraživanje javnog mnijenja u svijetu. To je ovo što mi danas imamo, Ipsos i puno tih agencija. Oni su započeli s tim. Tom Rath je jedan od istraživača, radio jako velik niz godina u tome. Međutim, ono što je zanimljivo u njegovoj priči, sa 16 godina su mu dali dijagnozu da ima rak. I to je jedan čudan rak koji jednostavno zahvaća njegovo cijelo tijelo. I on kaže, dali su mi male izglede da ću preživjeti. Morao sam ići, razne terapije sam morao prolaziti, te kako paziti šta jedem, kako živim. I onda on kaže, živim još danas na posuđenom vremenu. Možete zamisliti kako izgleda neko ko sa 16 godina dobije takvu dijagnozu i ko sasvim drugačije pristupa i vremenu i životu, jer ne zna da li mu je sutra posljednji dan. Koliko ga je to. I onda on je radio puno na ovim pitanjima. Prvo zato što mu je to osobno u životu, nešto na srcu. I on kaže, iz svega onoga što sam radio, kaže, ovo su neka 3 ključa koja mogu nekako dati energiju vašem životu i vašem poslu. On kaže, svrha. Radite nešto što koristi drugim ljudima. Drugo, odnosi. Stvarajte puno više pozitivnih nego negativnih trenutaka. I treće, kaže, energija. Donosite odluke koje unapređuju vaše mentalno i fizičko zdravlje. Vidimo dosta zanimljivo u njegovom. Daniel Pink je jedan autor koji je meni jako drag. On je napisao knjigu Drive. Nisam siguran da li je ona prevedena. Ja sam koristio englesku, ali možda je, zato što jedna druga njegova knjiga je prevedena na hrvatski. Ono što je zanimljivo, on je istraživao je i gledao je jako puno različitih istraživanja na ovu temu. I nekako kad ih je sažao, onda je rekao, postoje 3 stvari koje mi se čine da su od izuzetno velike važnosti za današnji svijet i za današnji posao. Prvo, to je autonomija. I sad on kaže, samo da razlikujemo, tu ne mislim na individualizam, nego autonomija, da čovjek ima mogućnost da, ako je to moguće,
odredi stvar ili posao koji će raditi, vrijeme u koje će raditi, tehnikom kojom će raditi i tim koji će on raditi. Ja sam ostavio ovo na engleskom zato što je on stavio to sve na T. Ali ta autonomija na neki način, on kaže, mnoga istraživanja pokazuju da mi to svi priželjkujemo. Da priželjkujemo da imamo autonomiju u svom poslu, u svom radu, kad trebamo donijeti neke ovakve odluke. Drugo, usavršavanje. Neprestano usavršavanje. Biti bolji i bolji u nečemu što je vama važno. Jer mi želimo biti bolji. I pitanje je samo da li posvećujemo dovoljno vremena i da li se usavršavamo u onome do čega nam je stalo, što nam je važno. I treća stvar, ponovno dolazi ova riječ svrha. Jako zanimljivo. On kaže, i ovdje citira jednog poznatog psihologa, za vas koji pratite i čitate tu literaturu, to je autor onog poznatog termina flow. Ime mu je toliko nemoguće za reći, pa onda da uopće ne pokušavam, ali već samim tim je poznat, zato što kad vidiš to ime, onda znaš da je to on, jer ga ne možeš uopće pročitati. Ali zanimljivo, on kaže, svrha nam daje poticajnu energiju za život. Ako znamo zašto, ako znamo odgovoriti pitanje zašto nešto radim, šta je svrha, šta je smisao, onda nam to daje nevjerojatnu poticajnu energiju. Znači, samo da vidite da ima još nekoliko različitih istraživanja autora koji vrlo slično pronalaze ili govore ili pišu o ovoj temi. Jedno drugo istraživanje kaže 67% osoba koje se smatraju uspješnima izjavljuju kako se bave barem jednim područjem posla za koji su stručnjaci. Jako zanimljivo. Barem da imate da imamo jedno područje za koje mi možemo reći u tome sam stručan, znam to i mogu dati puno toga. Moć imate samo nad postignutom kvalitetom u onome čime se bavite. Postanite izvrsni u onome čime se bavite, što god to bilo. Kaže Sally Field. Sally Field je tko? Oskarovka glumica, u mnogim filmovima neki koji ćete vas nju prepoznati. I meni je jedan jako drag citat, sad se nekako događaju obično te završni ispiti, neki polažu, neki završavaju svoje fakultete. Steve Jobs je svima nama vjerojatno poznato ime, jabuka ova samo da nas podsjeti, on je bio pozvan na Stanford da održi govor studentima koji su završavali Stanford, što je vrlo jedan jak i poznat običaj u Americi, i on je ovo iz tog jednog govora, meni je jako drag citat od njega. Jobs kaže, bit ćete istinski zadovoljni samo ako ste uvjereni da se bavite nečim značajnim. A značajan ćete posao ostvariti samo ako ga volite. Kaže, ako ga još niste pronašli, nastavite tražiti. To vrijedi i za vaš posao, kao i za ljubljenu osobu. Kao kod svih stvari koje tiču srca, znat ćete kada ste pronašli pravu osobu. I kao sve dobre veze, i ta s godinama postaje sve bolja i bolja. Stoga je tražite dok je ne nađete. Kada su odabrali ono što vole, kaže Dave Barry, neki su počeli zarađivati više novca. Ali neki nisu. Međutim, rade bolje i u tome uživaju. Znači, to ne garantira, ako ćete vi raditi nešto što je vama značajno, da ćete vi sad odjednom automatski zarađivati više novca. Ne. Ali neki su to svjesno izabrali, ali su izabrali ono što vole i zato rade bolje i uživaju u tome što rade. Mislim, samo ovako zanimljivo. I možda jedan samo poticaj na kraju ovog, opasno je ako ne volimo ono što radimo. Recite mi, da li se primijeti ako neko radi posao koji voli? Jel primijetimo to na osobi? Od prodavačice do bilo kojeg drugog zanimanja. Jel se to vidi? Vidite da mi osjetimo to kad neko sa srcem, sa strašću, kad voli svoj posao, kako to zrači, kako je to vidljivo. Možda se ima nama poticaj da probamo, ako nismo, kao što kaže Steve Jobs, da probamo nekako tražiti, ako još to nismo napravili. Ono koje je jedno od najvažnijih pitanja budućnosti rada postaje kako privući, kako motivirati i kako zadržati najbolje ljude. I
ja pretpostavljam mnoga poduzeća za vas koji ne radite bi vrlo rado privukli najbolje od vas ovdje koji sjedite. To je pitanje koje svako poduzeće želi odgovoriti. Kako da privučem najbolje ljude, kako da privučem najbolje talente, ne samo da ih privučem, nego kako da ih motiviram i kako da ih zadržim. Pogotovo u Hrvatskoj, gdje nažalost imamo jako puno ljudi koji odlaze. Znači, odlazi jako puno ljudi, jako puno kvalitetnih ljudi i velika je potražnja za najboljim ljudima. Puno veća nego što je ponuda ovdje. I postavlja se onda pitanje kako da jedno poduzeće, vas je ovdje dosta diglo ruke da radi, znači vi znate što znači jedna poslovna kultura, jedno radno okruženje. Kako izgraditi, kako stvoriti, kako napraviti jednu takvu kulturu koja će privući ljudi. Meni je jedan jako zanimljiv citat koji kaže vrijednosti iza kojih stoje korporacije, poduzeća i institucije sve više utječu na njihovu mogućnost unajmljivanja najboljih ljudi i prodaje njihovih proizvoda. Kad bi vas ja pitao da mi kažete neku od kompanija, neku od poduzeća koje vi cijenite, da li u Hrvatskoj, da li u svijetu, što bi ovako, koja bi kompanija bila na vašoj top listi? Viknite ovako, još neka. Neka ovako poduzeće koje vi cijenite po vašim kriterijima. Imate visoko mišljenje o nekom poduzeću, da li u Hrvatskoj, da li u svijetu. Koje bi to? DM ili neko? Ok. Team Kabel. Ok, neki bi rekli Apple, oni koji volite sigurno. Još neko. Mislim, vidite da je sve više tih istraživanja gdje se pitaju ljudi gdje bi voljeli raditi, najbolji poslodavci, postaje sve važnije pitanje. I vrijednosti koje neka od tih poduzeća imaju ili stvaraju, omogućava im da što više privuku najboljih ljudi. Recimo DM1 kod nas u toj svojoj branši nema velikih problema da privuče najbolje ljude. Zato što kvalitetno plaća, ulaže u ljude i mnogi ljudi žele raditi tamo. I mnoga druga poduzeća kojima je to bitno. Šta je to karakteristika? Kako bi to trebala izgledati ta neka uspješna radna okruženja? Ja sam naišao na jedno istraživanje u Njemačkoj koje mi se jako svidjelo i volio bi predstaviti jednog mog poslovnog heroja. Ja pretpostavljam da neki od vas imate postere vaših heroja na zidu, zar ne? Ne više. Mislim, sad ću odmah ovdje reći, ja imam na svom radnom stolu onaj Pluto veliki i na tom Plutu imam sliku ja i on. Ja ću vam sad reći kako se on zove i meni uvijek drag heroj poslovni koji neki od vas možda ste čuli to ime, ja vjerujem da velika većina vas nije. Klaus Kobjol, da li je to nekom poznato ime? Klaus Kobjol. Okay, neki ovdje znaju, to vrlo malen broj. Ja ću nešto reći o Klausu, ali ovo je iz njegove knjige. On je Njemac, njemački poslovni čovjek, jedno istraživanje su radili 1950. godine u Njemačkoj. 5 godina nakon Drugog svjetskog rata, možete zamisliti kako izgledala Njemačka srušena, osramoćena u ruševinama. Postavili su pitanje tada u tom početnom podizanju njemačke ekonomije, poduzetnici koji su tad postojali, postavili su im pitanje, recite mi, da li nam možete reći što vi mislite da je vašim djelatnicima najvažnije? I oni su sastavili svoju listu i onda su pitali djelatnike što je vama najvažnije. Kad bi razmišljali što mislite što su djelatnici rekli poduzetnici da je djelatnicima najvažnije? Plaća. Još nešto. Sigurnost, radno vrijeme. Kolegijalnost. Etika. Ok, da vas ne držim puno u neizvjesnosti, ovo je Klaus Kobjol, vratit ću se na mog heroja. Ovo su rekli poduzetnici. Na prvom mjestu plaća, na drugom mjestu dobri radni uvjeti, onda nešto na 9. pohvala za dobro obavljen posao, poznavanje ciljeva, vizije poduzeća, šta to nikog ne zanima. Onda su to isto pitanje postavili djelatnicima. A ovo su bili odgovori. Na prvom mjestu priznanje i pohvala za dobro obavljen posao. Na drugom poznavanje proizvoda, misije, vizije poduzeća. Treće mjesto, briga za osobne probleme.
4. sigurnost poslovanja i tek na 5. mjestu plaća. Wow, da vas to iznenađuje? Malo da, jel da? Njemci kao Njemci, 1990. 40 godina nakon toga, ponovili su isto istraživanje sa istim pitanjima jer su htjeli da vide, ipak je 40 godina prošlo, 90. Njemačka je najveći izvoznik svijeta, jedna od najjačih ekonomija svijeta. Što se promijenilo? Što mislite, što se kod poduzetnika promijenilo? Što mislite da je otišlo dole, a što mislite da je otišlo gore? 40 godina kasnije. Vjerojatno neko sad. Što mislite da se kod djelatnika promijenilo? Što mislite da je palo, a što mislite da je dobilo veći značaj? Možda čak isto, da vas ne držimo na izvjesnosti. Ništa se nije promijenilo. Ništa. Poduzetnici su odgovorili isto ovo, a djelatnici su odgovorili približno iste odgovore na ovo pitanje. Ono što je meni zanimljivo, Klaus Kobjol, koji je poduzetnik, i reći ću nekoliko riječi, on kaže, mene kao poduzetnika, kao vlasnika poduzeća, koliko me koštaju prve 4 stavke ovoga? Koliko me prve 4 stavke koštaju novaca? Ništa ili vrlo malo. Pa on kaže, ako je to tako, ako mene to toliko ništa ne košta, onda ću ja svoje poduzeće upravo tako prilagoditi vašim željama, a onda ćemo kasnije razgovarati o plaći. Klaus Kobjol je vlasnik jednog malog obiteljskog hotela koji se zove Schindlerhof, nalazi se u blizini Nürnberga. Ohrabrio bi sve vas koji idete u Njemačku na putovanja i ako odsjedate, ako ste negdje u blizini, iskoristite, zove se Schindlerhof. Njegov hotel se nalazi u zgradi koja je zaštićena povijesna zgrada, tako da ne smije puno, ne smije ništa u Njemačkoj, možete zamisliti kako je to strogo, ne smije ciglicu jednu pomaknuti, znači nema baš mogućnosti da prostor neki posebno razbije zidove. Ono što je zanimljivo, Klaus Kobjol je sa svojim hotelom Schindlerhof pokupio nagradu European Quality Award, znači best, najbolji hotel u kategoriji obiteljskih poduzeća koji je dobio tu nagradu u Europi. Možete zamisliti koliko ima malih obiteljskih hotela u Hrvatskoj, tek u Njemačkoj, a koliko ih je u Europi. I morate zamisliti što je sad morao taj jedan njegov hotel imati od kvalitete na jednom od najstrožih kvalitativnih nagrada Europe. Jednom kad osvojite to 5 godina se više ne smijete natjecati. Što je to toliko zanimljivo? Ja sam imao prilike biti u tom hotelu. Ovo je prilike da vidite malo, ovo je moj junak Klaus. Ovako izgleda jedna soba, sponsored by Smart, kao što vidite, auto je u obliku Smarta, to jest krevet je u obliku Smart auta. Ovo je restoran, ovo je onaj bonsai vrt. Nas trojica smo došli iz Zagrebu na jednu konferenciju, došli smo u petak i naravno otišli smo u restoran da nešto pojedemo. Konobarica koja je došla do nas, dobar dan, mi kažemo mi bi nešto pojeli, kaže imate rezervirano? Mi kažemo ne, ali mi smo tek sad stigli. Ona misli, odakle ste vi došli? I sad mi na hrvatski pričamo, dobro, aj ništa, otkud smo to znali. Kad glas iza nas kaže, dečki, odakle ste? Naravno na hrvatski. Mi kažemo, pa evo, došli smo sad iz Zagreba na ovu konferenciju, ali eto, nismo znali, nemamo rezervaciju. Kažem, aj malo sačekajte, sad će vidjeti da se da šta napraviti. Kažem, evo, tu vam je malo šank, ajde sačekajte malo. I mi sad do taj neki mali šank dođemo, kaže on, 3 piva. Mi kažemo, može, okej. I sad našao on nama stolu vrlo brzo i sad ja kažem njemu, on je, znači, u Njemačkoj rođen i sve govori ono hrvatski sa debelim njemačkim naglaskom, ali djed mu je negdje iz Zagorja, tako da voli Hrvatsku, dolazi, zna onako hrvatski. Sad ja kažem, da šta rekao, ja sam puno čitao o tome, super mi je drago da si ti, ali ja tebe mogu postaviti neka pitanja, mislim šta ste vi stvarno tak dobri, pa šta se to događa ovdje, kako možete biti, šta je to u tom hotelu? No kaže on, pitaj šta god hoćeš. Ja kažem, zašto si ti nas pitao 3 piva? Pa kaže on, šta misliš da sam vas pitao, dečki, šta ćete popiti? Šta bi vi napravili? Ej, šta ćeš ti? A ne znam, ja ću možda. Šta ćeš ti? Ja. Pa kaže, koliko bi ja morao čekati? Kaže, da ste nešto drugo, onda bi gubio vrijeme. Wow, rekao, fora. Na stolu, svaki stol ima onako jednu malu, lijepu,
male kartice sa lijepo dizajniranim olukama gdje možete stvarno napisati svoje dojmove. To nisam vidio nigdje, ne znam jeste vidjeli u nekim restoranima, možda to se sad sve više primjenjuje. A ja kažem, dobro, ok, ovo mi je lijep touch, ali šta sad to nešto znači? Kažem, svaka smjena mi uzimamo vrlo ozbiljno, svaki komentar, svakog gosta, analiziramo ko je radio. Onda sam se spustio u WC, to je bilo negdje prije 10 godina kad sam bio tamo. Moram reći, nisam nikad bio u ljepše dizajniranom muškom WC-u, tada, to je sad već malo normalnije ovdje, ali u muškom WC-u krema za ruke, fen za kosu i gel. Wow, onda sam bio u kušnji da uđem u ženski, mislim sam šta tek u ženskom ima, ako muški ima sve ovo, ali bilo mi malo neugodno. Pa onda ipak nisam, mislim, znam da se to sad malo češće događa, ali bilo mi je stvarno lijepo. I onda mi je ova rečenica mi je ostala u sjećanju, onda mi je on rekao ovako. Kaže, ako neko kaže da je radio u Schindlerhof hotelu, onda može u svakom hotelu svijeta dobiti posao bez da vas iko išta pita. Wow. I tu ne mislim na hotele 2, 3 i 4 zvjezdice, nego govorim o top hotelima. Ako ste radili u Schindlerhofu, onda je to za nas takav simbol kvalitete da odmah možete početi sutra raditi. Wow. To mi je bilo lijepo za čut takvu jednu sad. To je recimo moj prijatelj Klaus. I kaže ovako, ono što ja često čujem, ovo istraživanje kaže, ljudi često govore da je novac sve ono što nas rješava sve naše probleme i samo da imamo više novaca. Naravno, ovdje odmah se ograđujem i ovo istraživanje kaže, uzevši u obzir da imamo ono što je neophodno. Ovdje ne govorimo o potplaćenosti ili neplaćenosti, što se nažalost i iskorištavanju, što se događa kod nas. Ali ovo istraživanje kaže, ako imamo taj neki minimum koji nam je potreban za život, ne govorim minimum u onom donjem, nego nešto što bi bilo normalno, za jedan normalan život, onda kaže ovo istraživanje, povećanje plaće ne utječe na zadovoljstvo u životu, ima malo utjecaja na radne navike. Mi često mislimo da je to drugačije, ali barem po ovom istraživanju to često nije taj slučaj. I još jedno istraživanje, mislim da je ovo najveće na koje sam ja naišao na svijetu, sveučilište u Čikagu. Za vas, ako neko ovdje studira ekonomiju, dalo je najviše Nobelovaca iz ekonomije u svijetu, znači najviše Nobelovaca su profesori sa sveučilišta u Čikagu. 17 milijuna je ogroman broj u 40 zemalja svijeta. Postavili su ovo pitanje. Što ljudi žele u svom radnom okruženju da bi bili produktivni, kreativni, ispunjeni i konkurentni? Wow, zanimljivo pitanje, vjerojatno bi mi voljeli. Svih zaposlenja od dna do vrha neke hijerarhijske ljestvice u poduzeću i kad su zbrojili rezultate, ovo su bili odgovori, došli su do 8 zajedničkih vrijednosti. Kad to stavimo u neki kontekst posla, oni su rekli želimo kulturu u kojoj se cijeni i promiče istina. Želimo kulturu gdje se razvija povjerenje, gdje se potiče mentorski odnos, ne da kad vi dođete niko se o vama niti ne brine ni ništa, nego, ne znam, 2-3 godine morate, da ne kažem, kuhat kave ili kopirati stvari, koja je otvorena za nove ideje i kultura koja je otvorena za rizik. I u tom području ima jako puno primjera koji se često spominju u različitim knjigama. Jedno od poznatijih je IBM, zato što je bio u svom vremenu jedna od najpoznatijih kompanija svog vremena. Onda se kaže, jedan od direktora je svojim krivicom potpisao ugovor koji je oštetio IBM za nekih $250,000. I dobio je poruku, u ponedjeljak se javi direktor. Što mislite, šta je tema razgovora? Kaže kolegica povišica. On to nije mislio. On je došao naravno u ponedjeljak na razgovor kod direktora. Direktor ga je nešto sasvim deseto pitao. On je rekao, ma molim vas, skratite, znam zašto ste me zvali. Kaže, zašto? Pa zato da mi date otkaz. Kaže, sad kad sam za tvoje školovanje platio $250,000. Wow. Ne pada mi na pamet. Mislim, koliko bi kompanija na taj odgovor dalo? One koje su spremne na rizik, naravno da ti se sad to dogodi drugi put, onda bi dobio otkaz, ali računam da ti se takva greška više neće dogoditi. Ponovno, pazite ovo, davanje pohvale, vrlo zanimljivo. Kultura u kojoj se daje pohvala. Zatim iskrenost, pogotovo se misli na financijsku, i briga, interes za druge na prvo mjesto. Recite mi, da li bi ovo bile lijepe karakteristike da postoje u mnogim radnim okruženjima?
Ja mislim da se niko od nas ne bi bunio. Ali vidite, na ovako jednom velikom istraživanju kako ljudi odgovaraju što je njima važno. I još jednom vraćam se na Gallup. Gallup je uložio nekoliko miliona dolara da sazna pitanja jer je shvatio kolika je ta važnost. I oni su uložili ne toliko da saznaju odgovore, nego su njih zanimala pitanja. Oni su sebi postavili pitanje koja su to pitanja koja mi moramo postaviti da bi dobili odgovore da li je to poduzeće, da li je to radno okruženje koje je kvalitetno, koje je motivirajuće. I jako velik novac je uložen u ovo istraživanje da bi došli do ovih 12 pitanja. Oni su rekli ovo su 12 pitanja do kojih smo mi došli, nadam se da ih sad vidite, ali neka sad neće vama možda biti toliko značajna, ja ću preskočiti, samo neka ću spomenuti. Ali evo, prvo, znam li šta se očekuje od mene na poslu? Zvuči vrlo banalno, zar ne? Da li mislite da svaki djelatnik zna odgovoriti na to pitanje? Nažalost, ne. Mnogima nije rečeno, ne znaju šta im je opis posla, muče se s tim stvarima. Ono što je možda zanimljivo, u posljednjih 7 dana da li sam dobio pohvalu, priznanje za dobro obavljen posao. Vi koji ste ovdje digli ruke da radite, da li ste u ovom tjednu dobili pohvalu na obavljen posao? Postoje neke ruke. Ja ću vam sad reći jednu scenu koju vi ne vidite, ali ta scena je izgledala ovako zato što ja znam ko je digao ruku i znam da je njen šef kraj nje i onda je izgledalo ovako. Nekad se to događa u poduzećima kao onaj poznati vic koji kaže suprug i supruga su na 50. godina braka i supruga kaže suprugu pa ti meni nisi rekao da me voliš od našeg vjenčanja. A on kaže da se nešto promijenilo ja bi ti sigurno rekao. Malo je to dugo čekati. A bojim se da i neki poslodavci malo predugo čekaju da bi pohvalili ljude. I možda još samo na kraj, imam li dobrog prijatelja na poslu? Da li mislite da je to važno pitanje? To pitanje, ja sam studirao ekonomiju, to pitanje nije bilo moguće postaviti prije jer se vrlo razgraničavalo ostaviti to nešto što je osobno, emocije, to nema veze s poslom. Ovako pitanje, pa kako je to pitanje? Zamislite da mi puno više vremena provodimo na poslu nego sa nekim najmilijim osobama i tako iz dana u dan. Samo da vidite koliko je recimo to važno pitanje i koliko je uloženo novca za ova pitanja. Ono što vjerojatno neki od vas znate već, neki ćete se tek suočiti, oni koji još niste krenuli u posao, procijenjeno je da će oni koji počinju svoj posao sada imati barem 14 poslova u tijeku svoje karijere, svog života, što je nekako sad postalo normalno. Je vas to nešto iznenadilo? Recite mi, koliko od vas očekuje da ćete tu gdje ste počeli raditi doživjeti svoju mirovinu? Ok, sad jedno drugo pitanje. Da li znate, da li su možda vaši roditelji počeli raditi negdje i došli u mirovinu u istom poduzeću? Znate za takve slučajeve? Vidite koliko puno više ruku. Nama to više ne pada na pamet. Prije je bilo, samo se ti zaposli u pošti, u banci i još je nešto bilo banka, pošta i željeznica. To ti ne može propast kao. Bome to propadao u ovom našem vremenu. Samo da vidite, što nam nije nam nešto začuđujuće ovo. Međutim, pogledajte ovaj drugi dio. Da će promijeniti 4 do 6 zanimanja, ne poslova. To znači, ako ste studirali jedno zanimanje, možda ćete još 4 puta morati nešto drugo studirati ili promijeniti profesiju. Koliko su velike promjene oko nas. Čist da budemo svjesni toga. I sad, za vas koji možda se pitate šta to poduzetnici u Hrvatskoj traže, koje su to vještine koje oni gledaju pri zapošljavanju, ja imam jednu zanimljivu tablicu. Ovdje imate 10 stvari, 10 osobina. Možda u glavi možete izvrtiti da ste vi ili vi koji jeste poslodavci, što vi gledate. Što je vama najvažnije? Koje osobine su vama bitne kad tražite? Naravno, zavisi gdje, zavisi na koju funkciju, ali ovo su neke od osobina, a vjerojatno imate neke svoje, ali da vas ne držim dugo, ovako izgleda, ovo je Hrvatska. Najviše se traži motiviranost, fleksibilnost i komunikacijske vještine. U Americi je malo drugačije, traže se najviše komunikacijske vještine, timski rad, to je poštenje, integritet, a onda timski rad. Da li vas malo iznenađuje nešto od ovoga? Ne znam, vi imate neku svoju, vjerojatno, rang listu. Ono što mi često kažu, zanimljivo je, kaže, Amerikanci nemaju ni stranog jezika, a nemaju ni marljivosti.
Imaju. Ona je jako visoko. Nalazi se na drugom mjestu. Vi nemate ni poštenja, ni integritet ako niste marljivi za ono što radite. Vrlo visoko kod njih se to cijeni. Ono što je meni zanimljivo da je marljivost kod nas 10. Ali zato je prilagodljivost, fleksibilnost visoka na drugom mjestu. Mislim, vidite, to su neke od tih stvari koje možda mogu biti. Ono što je možda svima nama može biti jedan poticaj. Meni jako zanimljivo istraživanje kad ljudi pitaju ljude koji su pred smrt. A ovo je istraživanje postavljeno u 60 zemalja svijeta. Pitali su ljude, kad bi se mogli vratiti nazad, gdje bi proveli više vremena? Čemu bi više vremena posvetili? Na prvom mjestu izboru pravog poziva i naobrazbi. Da li nas to iznenađuje? Da li vas je iznenadilo što je to na prvom mjestu? Neki kažu ne, neki da. Vjerojatno ne. Ako zamislite da najveći dio svog života radimo i ako smo u krivom poslu i tako 40 godina i onda čovjek kojem se to dogodilo kaže da se mogu vratiti nazad, onda bi itekako vodio računa o naobrazbi i vodio bi računa o svom pozivu, o svom zanimanju. Jer, a kako vidimo, ta granica dobna za mirovinu se pomiče non stop, znači to je 40-ak i više godina gdje vi radite nešto. Ali probajte sad to reći nekome ko je 8. razred osnovne škole i ko upisuje srednju školu. I da mu kažete da će jednog dana to biti važno, to je vrlo teško reći. Samo da vidite, naravno, vjerojatno nas ne čudi ovo svoje obitelji, meni je bilo zanimljivo vidjeti, bili bi opušteniji i više bi se radovali. Ja imam osjećaj da mi vrlo, vrlo često s brigom prilazimo mnogim stvarima u životu. I ne znam da li ste, vi koji ste imali djedove i bake, pretpostavljam da ste i barem nekad čuli kad ste došli s nekim problemom i mislite kraj svijeta, da vam djed ili baka kažu, joj, nemoj se oko tog toliko brinuti, pa to će proći. Ste kad čuli neko ko je stariji, ko gleda s jedne druge perspektive? Ili kao, nema više života, kraj, nije mi dao like. Mija, 9 godina. I mislite, wow, nemoj još, nije još kraj. To nije toliko možda važno. Vidite, samo taj odmak koliko nam daje puno. Nekad se bojim da mi grčevito idemo kroz život i onda ta neka opuštenost možda. Ili jeste čuli koliko puta je svijet trebao već propast? Po svim mogućim kalendarima. Inka, Pepsi, Maja, ne znam više sve koje su bile u igri, ali stalno ili će nas, meteori su nas već jednom 40 puta, ali odmah neki grč. Oni koji kažu malo bi bio opušteniji. Zanimljivo mi je to, zato što i ova istraživanja potvrđuju to, kaže, ljude kad su pitali na kraju, 80% ljudi se više koncentriralo na ono što nisu uspjeli napraviti, nego na ono što jesu. Vidite koliko nas to kasnije prati u životu. I jedan od vrlo poznatih profesora s Harvarda 50 godina je proveo istraživajući i on kaže, nakon 50 godina istraživanja na jednom od najprestižnijih fakulteta svijeta, on kaže, dugoročna perspektiva je najvažniji čimbenik za financijski i životni uspjeh. Dugoročna perspektiva. Mi živimo u jednom vrlo instant vremenu. Daj mi odmah, daj mi sada. I onda imate poznate molitve. Bože, molim te za strpljenje, ali sad. Vidite, mi bi sve odjednom nekako užurbano, brzina je prevelika i vidimo koliko se to događa i koliko onda ta perspektiva nam manjka i možda nekoliko samo da ne izgubimo to iz vida, da vidimo koliko je nekad možda dobro da si pitamo koja je to naša vizija života. Možda je vrijedno odvojiti malo vremena da pitamo za vlastiti život, toliko često provodimo pitajući se za neka poduzeća. Kaže Einstein, puno je teže razbiti predrasudu nego atom. I to nas nekako dovodi do ovih 6 sposobnosti za koje ovaj autor kaže da će nam biti svima potrebne za budućnost rada. Ovo je tih 6 važnih sposobnosti koje on predviđa da ćemo svi morati imati ako želimo opstati u svijetu, jer nećemo moći opstati da budemo najjeftiniji. Ne možemo pobijediti Kinu, ne možemo pobijediti Indiju, znači moramo imati nešto drugačije. On kaže, ovo su te sposobnosti koje će nam svima trebati. Broj 1, dizajn. Kaže, oni u Kini mogu kopirati nešto, ali ljepotu,
nešto emotivno, nešto dizajnirati, to čovjek ili ima ili nema. To se ne može samo tako kopirati. Drugo, on kaže, treba nam svima priča. Za bilo koji proizvod, za bilo koju kompaniju, važno će biti priče. Da se razlikujemo od drugih koji nemaju tu priču. Kaže simfonija, to ne znači da ćemo postati svi glazbenici, ali kaže jedna sinteza, jedna šira slika. Prošla su vremena da je neko ono što se zvalo fah idiot. Sad govorimo 3 u 1, 4 u 1, što imamo širu sliku, tu ćemo biti traženiji u nekom poslu. Suosjećanje, odnosi i briga. Pogledajte koje riječi dolaze ponovno nekako u poslovni svijet koje nisu bile prije toliko prisutne tu. Igra, smijeh, igra, humor. Koja kompanija bi vam pala na pamet na riječ igra, smijeh, humor? Google odmah pada na pamet. 20% vremena možete raditi na njihovim u svojoj opremi da radite šta god hoćete. I onda se neko igrao i napravio gmajilo. Eto, samo zato što se igrao i sad vjerojatno najveći svi imamo Gmail. Ali to je neko napravio iz igre. I meni jako zanimljivo, kaže svrha, smisao života, transcendentnost i duhovnost. To su riječi koje su bile nezamislive u poslovnom svijetu samo prije nekoliko godina. Ovaj autor kaže, postaju sve važnije i tražit će se sve više od toga. Ovdje kažemo, Daniel Pink kaže svrha, smisao života, transcendentnost, duhovnost. Jedan od najpoznatijih, meni jako zanimljiv citat, kaže, ne pretpostavite li da Bog postoji, nema smisla pitati se o svrsi života. Bertrand Russell, vrlo poznat o tome. Zanimljiv kontrast u svemu tome. To nas dovodi u drugi i ovaj, da kažem, završni dio nekoliko misli samo na temu dualizma. Netko kaže, rad je bolestan, a drugi autor pita se, hoće li jednog jutra granuti sunce i ugledati ljude kako kreću na rad, smijući se i ljubeći svoje živote. Hoćemo li dobiti tu neku novu motivaciju da na naš posao gledamo sasvim drugačije? Ovo je jedno istraživanje. Hrvatska je prvi put se uključila u europsko istraživanje vrijednosti 1990. 2000. I ovo su samo neki od pokazatelja tog velikog europskog istraživanja. Sve europske zemlje su odgovarale ista pitanja i ja sam ovdje pronašao neka od ovih koja su mi malo onako porazna bila. Pitanje je bilo što najviše cijene hrvatski građani. Na prvom mjestu bogatstvo, na drugom uspjeh, zdravlje, moć i društveni položaj. To je prvih 5. Prema ovome, naravno, možemo preispitivati metodologiju. Metodologija je evropska, tako da se moralo voditi računa o tome. Da li vas je to iznenadilo? Da li su vas ovi odgovori iznenadili? Baš i ne. Neko kaže baš i ne. Mislim, malo su porazni, ja ću sad posebno ukazati na neke. Pogledajte sad ovo. Marljiv rad. Marljiv rad. Savjesno i profesionalno obavljanje posla. Da, djeca su čak ono već... Pazite ovo, samostalnost za vas koji ste samostalni poduzetnici, to se baš ne cijeni u Hrvatskoj. A ono što je jako poražavajuće, spremnost na pomoć drugima, suosjećajnost s drugima i samoobrazovanje. Samoobrazovanje, to znači kad završite formalno obrazovanje da nastavljate dalje ulagati u sebe. To je neprocjenjiva i prevažna stvar koja baš nije na cijeni kod nas. Vidimo da nekako nismo baš najbolji u tome. Kaže ovaj citat, kad izgubimo bogatstvo nismo izgubili ništa. Kad izgubimo zdravlje izgubili smo nešto, a kad izgubimo karakter izgubili smo sve. Meni izuzetno lijep i drag citat. I kao u rječniku i u životu rad bi trebao biti prije uspjeha. Vidite da je kod nas uspjeh, misli se ovdje na abecedu. I nekako mi se čini da mi često naše živote dualistički živimo. Kao da ovo je posao, ovo je kuća, ovo je obitelj, ovo je crkva, ovo je hobi, ovo je... Možda kad bi promatrali naše živote kao breskva, jer nju kad zagrizete nema tih kriški. Možda samo kao jedna ilustracija tog dualizma. Za vas koji idete u crkvu, nekako mi se čini da je to postalo poput nekog geta. Kao da su svi usoljenci. A posao, škola, faks, društvo
nekako ne vidi se taj utjecaj. Ja ću reći nešto više o tome jer sam radio jedno istraživanje na to. I to dolazi do ovog zadnjeg pitanja u ovom naslovu, kako ne izgubiti dušu. Ovo je jedan citat iz Novog Zavjeta koji kaže šta koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a izgubi svoj život ili svoju dušu, neki drugi prijevod. Što to možemo mi dati da otkupimo svoj život? Meni zanimljiv citat i ja sam imao prilike govoriti na TEDxu u Koprivnici koji se održava na temu kršćanin i korumpiran. To je neka tema koju sam ja radio jedno istraživanje, a šta me je potaklo na to istraživanje je to kad pogledate zadnja 2 popisa stanovništva, onda je nevjerojatno koliki je veliki broj ljudi u Republici Hrvatskoj, građana, koji su se izjasnili kao kršćani. To je preko 90%. Za vas možda koji se bavite marketingom ili studirate, onda znate da je istraživanje tržišta jedna važna komponenta marketinga. Kad bi neko sad nas istraživao izvana i kad bi vidio ovaj podatak, što bi pomislio? Wow, pa to je onda sigurno jedna poštena zemlja, jedna kvalitetna zemlja, tu ljudi praštaju jedni drugima, to je puno ljubavi, tu niko ne vara, tu nema krađe, tu nema korupcije. Nekako to bi bilo za logično s obzirom na ovako visoku statistiku. A onda vidimo koliko puno tih nekih skandala, nekih korupcijskih afera. Jeste čuli za ime Indeks, a ne misli se na vaš indeks, nego na aferu Indeks. Kupuju se ispiti, pa onda Podravka, Spice, mislim da ne govorimo o nekim novijeg tipa. I prema nekim istraživanjima se nalazimo među 5 najkorumpiranijih zemalja Europske unije. U društvu smo s Grčkom, Rumunjskom, Bugarskom i Italijom. Wow! Nekako mi se čini da je taj jaz prevelik. S jedne strane, toliko veliki postotak, 90%, više od 90%, što bi nekako trebalo biti vrlo pozitivno, i onda nekako smo tu na dnu. Mene to jako zanimalo i ja sam radio jedno istraživanje, o tome sam govorio, vi možete pogledati taj govor ako vas zanima, tamo je malo dublje to objašnjeno, to jest možete ga pogledati negdje na YouTube-u. Ali ono što je mene zanimalo i postavio sam pitanje koji su to glavni uzroci problema, kad bi sad ovdje napravili to isto pitanje, vjerojatno bi svako od nas ili bi imali neka druge odgovore. Ne što su problemi, mi znamo da ima puno problema, nego koji su to uzroci problema. Mene je zanimalo koji su to uzroci problema, što ljudi misle. Na prvom mjestu ponovno korupcija. 68% ispitanika je reklo korupcija na svim razinama jedan od glavnih uzroka. Drugi uzrok, neučinkovito vodstvo. I to pogotovo u politici i u ekonomiji. Jer nas to nešto čudi. Imajući u vidu ove događaje od Sabora, od prije nekoliko tjedana i tu neku napetost i izbora i pada vlada. Mislim, ljudi su izgubili povjerenje i misle da je to jedan od uzroka problema. I treći razlog, loš odnos prema radu. Nerad, nepotizam i neodgovornost. 3 vrlo velika uzroka mnogih problema, barem prema mišljenju ispitanika ovog istraživanja. Mene je zanimalo, da li bi ljudi htjeli uopće te neke vrijednosti koje možemo zvati kršćanske, biblijske, kako god bi to htjeli, ali u te vrijednosti spada integritet, izvrsnost, nada, ljubav, praštanje, poštenje. To su neke, recimo to, elementarne. Na pitanje da li bi ljudi htjeli više toga vidjeti u poslu, u poslovnom svijetu, vidite koliki velik broj, skoro 100% ljudi, da, voljeli bi da to vidimo. Ali na pitanje koliko stvarno jesu, vidite koliko pada taj odgovor. Ne vidimo to integrirano u našim poslovnim odnosima ili u poslovanju. Jedan jako lijep citat meni, nije teško donijeti odluke kada znaš koje su ti vrijednosti. Međutim, pitanje svima nama, da li mi znamo koje su naše osobne vrijednosti? A to nam jako može pomoći u donošenju nekih važnih odluka. I ono što je mene u svakom slučaju zanimalo, koji su to glavni razlozi? Zašto te vrijednosti koje bi voljeli vidjeti nisu više integrirane u hrvatskom društvu? I ovo su bili najčešći odgovori, barem u ovom istraživanju. Ljudi su rekli na prvom mjestu
vjernici u svojim crkvama nisu poučeni kako primijeniti svoju vjeru i vrijednosti u poslu. Drugo, ljudi uopće ne razmišljaju. Mnogi ispitanici uopće ne razmišljam da bi trebao te vrijednosti, da bi to trebalo nekako biti sastavni dio mog života, ako hoćete studiranja, rada i tako dalje. Treći, živimo u sekularnom društvu koji ima sasvim drugačije vrijednosti, što je mala kontradikcija. Ako vidimo da preko 90% ljudi se izjasnilo kao kršćani, onda malo je to onako napeto. Četvrto, postoji veliki jaz između nedjelje, koju kao nedjelja jedno, ali ponedjeljak to je nešto drugo. I ono što je nekako jako žalosno, kaže, nema mnogo dobrih primjera. Ne vidimo to. Bilo bi nam drago da vidimo puno više poduzeća, puno više kvalitetnih primjera te integracije i to bi sigurno bilo poticajno i drugima. I još jedan lijep citat, kaže, ne možemo postati ono što trebamo, a ostajući onim što jesmo. Ako ostajemo i nastavimo raditi po nekim starim navikama, ne možemo onda očekivati neke drugačije rezultate. I ja sam namjerno izabrao ovaj citat ovdje, jer nekako mi se čini da ovaj autor pogađa jednu bit koju često nekako čujemo ovdje. Kaže, nemojte dopustiti da budete žrtva vremena u kojem živite. Vrijeme nas neće shrvati ništa više od društva. Danas postoji tendencija da se ljude oslobađa od moralne odgovornosti i da se s njima postupa kao sa žrtvama društvenih okolnosti. To kupujete i plaćate svojom dušom, ono što ljude ograničava je nedostatak karaktera. Što to znači? To znači da mi opravdavamo. Joj, pa znaš, on ti je vozio auto, mladi dečko, pogazio je 3 osobe na zebri, ali to ti je sve bilo zato što je bila velika buka kad je on imao 3,5 godine. Stvarno. A ne zato što je neodgovoran mulac koji je vozio brzinom. I pokušavamo neke takve stvari opravdavati nekim društvenim okolnostima. Ovaj autor kaže, nemojmo biti žrtve toga. Postoji nešto što se zove nedostatak karaktera i nedostatak neke odgovornosti, a to često skupo plaćamo i ne najgore plaćaju neki drugi ljudi. I jedan jako lijep citat koji kaže, što god činite, činite od svega srca kao Gospodinu, ne ljudima, znajući da ćete od Gospodina primiti nagradu. Za one kojima bi stih iz Kološanima znao, on bi bio vrlo ohrabrujući. Međutim, ono što sam ja vidio dok sam radio svoje istraživanje, znate što sam vidio? Vidio sam da ovi stihovi i takve neke stvari uglavnom ne znače puno, zato što kod nas ljudi niti ne čitaju, niti Bibliju, ni ništa, to jest dosta im je to strano. I mnogi u razgovorima kažu, pa ko to još više vjeruje, to je neka knjiga koja više ne vrijedi ništa. I ja sam pronašao jedan izuzetno povijesni bibliografski test koji pokušava usporediti pouzdanost takvih povijesnih dokumenata. Jer šta ćete čitati nešto ako mislite da to uopće nije vjerodostojno? I taj bibliografski test koji koriste oni koji se bave poviješću da bi ustanovili starost, vjerodostojnost nekih dokumenata, a on se sastoji u tome da prvo si postavimo pitanje kad je autor neki živio, kad je neko djelo napisano, koja je najstarija kopija koju mi negdje imamo u nekom muzeju ili nekoj knjižnici, koji je vremenski razmak između toga i koliki broj kopija mi posjedujemo. Cezar, evo ja ću sad samo dati nekih par primjera da vidite da li ima neko od vas ko sumnja u Platona da su ikad živjeli, Cezara, samo da vidite šta mi o njima znamo. Ovo je vrijeme kad je napisano Galski ratovi se pripisuju Cezaru. 900, znači iz 9. 10. stoljeća je najstarija kopija koju negdje imamo u biblioteci. 1000 godina imamo 10 takvih kopija, niko to ne dovodi u pitanje. Isto kao ni Platona, ni Aristotela, niti Tacita. Kad isti taj test primijenimo na neka dijela Novog Zavjeta, neki fragmente, neka pisma, onda imamo ovu istu metodologiju. Da je to napisano u ovom vremenu, da je razmak samo 130, najstariju kopiju imamo iz 2. stoljeća, i da je razmak 40 do 50 godina. Što mislite koliko imamo ovih kopija, ako uopće imamo? Dajte neki broj. Ovdje imamo 10, 7, 5 i 1. 100. O, 5000. Ko daje više, ko daje manje. Mislim da vas ne zadržavam dugo. Imamo preko 13.000 takvih
kopija fragmenata pisana. Samo sam to htio jer znam da se kod nas dosta malo čita i da ljudi često nisu upoznati ni sa sadržajem svoje vlastite vjere, a toliki veliki broj ljudi. I posebno mi je drago što jedan od suorganizatora ovdje ova aplikacija, velika preporuka Biblija 365, ako niste, izvanredan uvod u neka čitanja i u neke knjige za vas koje ta tematika zanima. Što koristi, vidite, onda ako dobijemo sav svijet, izgubimo svoju dušu, to je nekako to pitanje. I na kraju, mi imamo udrugu koja se zove Udruga poslovnih ljudi, izdali smo jednu knjigu Voljeti ponedjeljak, zato što znam da ljudi kažu jedva čekam petak, niko ne voli ponedjeljak je novi radni tjedan. Ja bih volio nekako da možda kroz ovo, barem mali poticaj se da svima nama, da počnemo gledati na naš posao i malo drugačije. I ovim smo vidjeli, ovim citatom smo rekli, bez obzira na to da li su ti ljudi koje su ova 3 autora istraživali, vodili kućanstva, kompanije ili zemlju, raditi nešto do čega je čovjeku stalo je san vrijedan življenja. I mislim da bi to bilo jako ohrabrujuće i završit ću nekako sa ovim citatom Steve Jobsa koji mi se sviđa. On kaže, bit ćete istinski zadovoljni ako ste uvjereni da se bavite nečim značajnim. Samo je možda vrijedno odvojiti neko vrijeme da si postavimo ta neka pitanja. Što je to za tebe značajno? A značajan ćete posao ostvariti samo ako ga volite. I ovdje Steve Jobs ohrabruje sve nas. Ako nismo još uspjeli to pronaći, šteta bi bilo da dođemo do kraja života i da kažemo da se mogu vratiti nazad, puno bi ozbiljnije pristupio ovoj temi. Puno bi ozbiljnije razmišljao o svom pozivu, o svojoj naobrazbi. Ja mislim da svi ovdje koji sjedimo još uvijek imamo vremena da si postavimo možda ta pitanja. Da si postavimo to pitanje što je to za što smo mi strastveni, što je to što stvarno možda volimo. Nekad nemamo uvijek taj luksuz da možemo, barem ne u Hrvatskoj, birati ili nemamo ni uvijek mogućnost zaposlenja, ali nekako mislim se, možda je vrijedno posegnuti za zvijezdama, možda ih nećemo doseći, ali nećeš ostati ni s rukama punim blata. Čini mi se nekako da mi predugo čeprkamo po tom blatu, možda je vrijeme da barem malo probamo se izdići, probamo se nekako posegnuti barem za zvijezdama i nadam se da će neki od vas biti potaknuti sa ovim. Ja ću ovdje stati. Hvala vam na vašoj pozornosti i otvoren sam za neka pitanja ako za to ima vremena, a također znam da su organizatori predvidjeli da neki follow-up postoji u nekim drugim oblicima i formama.